Tužne priče ujedinile su članove Zadarske udruge blokiranih. Ostala sam bez kuće i sad potjepam se po ulicama, po tuđim kućama i takve stvari, ali dokle sam živa, neka si razmišljaju. Evo, poruka je moja, dok sam ja živa, neka si razmišljaju. Dvorište Županijskog suda mjesto je održavanja zadarskog prosvjeda, jer tvrde prosvjednici najveći kriminal događa se upravo u pravosuđu. Sudovi legaliziraju kriminal. Kad kriminalci nešto otmu, preko suda se uknjiže na tuđu imovinu. Ukidanje Ovršnog zakona jedan je od zahtjeva udruge blokiranih. Traže i pečaćenje FINA-e. Imamo zahtjeve da se zapečati FINA, znači tražit ćemo od MUP-a ne ukidanje, nego da se zapečati. Zato da se uđe u sustav i da se vidi odakle je neko, kako FINA može bez računa automatizmom uzimati nekome novac. Zbog vrijeđanja sudaca Zadarskog suda privedena je koordinatorica prosvjeda. Nakon provedenog kriminalističkog istraživanja protiv nje se nadležnom prekršajnom sudu podnosi optužni prijedlog zbog sumnje u prekršaj naročito ljudskog ponašanja. Rijetki su oni koji su na prosvjed došli samo dati podršku blokiranima, kojih je u Hrvatskoj više od 300.000. Pa gdje mi živimo, ljudi moji? Koji porez, na što? Na ono što si napravio, što si stvorio, kome da se upiše na nekretnine naše? Ja ne znam više dokle ovo je sramota. Odnosi se to ponajviše na novi zakon o porezu na nekretnine koji će, smatraju mnogi, novih 1 milijun ljudi pretvoriti u beskućnike.